vojni pobjednik u ovom ratu po svojoj prilici nije niko. Naime, u istoj mjeri smo to mi više nego što je to, recimo, što su to četnici. Ali se održao neki balans. Zašto, to je drugo pitanje, to je pitanje Dejtonskog ugovora. Moralni pobjednici smo mi u ovom ratu, nesumnjivi, nesporni pobjednici, moralni. Međutim, kad je reč o vojnoj situaciji u oči mira, mi smo mogli biti vojni pobjednici. Bili smo zaustavljeni. Što podrazumijevate pod tim moralni pobjednik? Naime, podrazumijevam prije svega dvije stvari. Jedno je što smo, kako se to često kaže, iz ovog rata izašli svjetla obraza. Mi nismo pogazili međunarodne zakone, ratne zakone koje je civilizovani svijet uspostavio. Mi smo nastavili da ih poštujemo. Ali, a druga stvar, moralni pobjednici smo utoliko što kad se uporede sredstva koja smo mi imali i rezultat, i ona sredstva koje su oni imali i rezultat, onda smo mi apsolutni moralni pobjednici. Jer mi smo sa nikakvim sredstvima postigli visok rezultat, ratni. Oni su sa ogromnim sredstvima nisu postigli skoro ništa. Dakle, mislim da smo zbog toga, možemo reći da smo mi moralni pobjednici u ovom ratu.